U Drugom svjetskom ratu tisuće bugarskih vojnika upravo su na području Slavonije i Srijema dale svoj doprinos slomu nacističke imperije. Mnogi od njih poginuli su u bitkama oko Vukovara, a posmrtni ostaci čak 1027 bugarskih heroja pohranjeni su od 1965. u Kosturnici na Vukovarskom groblju. Takozvano Bugarsko groblje obnovljeno je ovih dana sredstvima Bugarskog ministarstva obrane, te je skromna ploča zamijenjena novim posteljem i stelom. Spomen obilježje blagoslovljeno je u povodu godišnjice završetka Drugog svjetskog rata u nazočnosti bugarskog ministra obrane. Nešto ranije na drugom kraju grada čelnici gradske uprave Vukovara pokazali su još jednim primjerom kako žele od borova naselja stvoriti modernu stambenu četvrt. Gotovo 750 tisuća kuna uloženo je u obnovu ulice Rudolfa Perešina, od sanacije prometnice, nogostupa, rasvijete do parkirališta. Obilazeći obnovljenu ulicu, vukovarski gradonačelnik Ivan Penava podsjetio je kako će ove godine u uređenje komunalne infrastrukture u Vukovaru biti uloženo 20 milijuna kuna. Tijekom 2015. godine na prometnicama Osječko-baranjske županije dogodilo se ukupno 214 nesreća kojima je kumovao alkohol ili su ih prouzročili vozači mlađi od 24 godine. Smrtno je stradalo čak 17 osoba uz više od 300 lakše ili teže ozlijeđenih. Pravovremena prevencija u ovom slučaju istinu može spasiti živote, pa policijska uprava Osječko-baranjska u partnerstvu sa HAK-om i motoklubom Veterani Croatia već 3 godine za učenike Osječke trgovačke škole održava edukativno, ali i zabavno predavanje pod nazivom Trijezni vozač. Osim crne statistike i šokantnih promotivnih video uradaka, učenici su se okušali i u hodanju s takozvanim pijanim naočelama, a sve to uz jedinstvenu poruku: ako piješ, ne vozi. Iako je smješten u neposrednoj blizini Osijeka, a u posljednje je vrijeme administrativno i dio grada, malo osječena znaka koje Sarvaš u arheologiji je vrlo bitan lokalitet. Prvi nalazi u muzeju su se počeli pojavljivati još krajem 19. stoljeća, no u njihovu značaju spoznaju su donijela tek istraživanja Nijemca Roberta Rudolfa Schmidta, koji je za vrijeme Drugog svjetskog rata boravio na prostoru današnje Hrvatske. Lokalitet je prema prikupljenim nalazima bio naseljen prvom neolitičkom populacijom, starčevačkom kulturom. Sve ovo i još pregrš podataka i informacija prikupljeni su i objavljeni u katalogu pod nazivom Sarvaš, neolitičko i e-neolitičko naselje 2, autorica Jacqueline Balen iz Arheološkog muzeja Zagreb i Dragane Rajković iz Osječkog muzeja Slavonije. Rast softverske industrije u Osijeku kroz posljednjih nekoliko godina jedna je od najugodnijih gospodarsko-poduzetničkih priča, a da se mladi ljudi pronalaze u ovoj industrijskoj grani svakim danom je sve jasnije. Najveći dio zaposlenih unutar IT sektora čine mlađi od 40 godina, a iako je sigurno radno mjesto u današnje vrijeme prilično apstraktan pojam, mnogi mladi informatičari odlučuju se otvoriti vlastiti startup. Dobro poslovno okruženje unutar grupacije Osijek Software City, strukovna podrška i uvjeti koji se nude u prostoru BIOS-a motiv su koji je mladom poduzetniku Andreju Mlinareviću prije mjesec dana otvorio vrata samostalnog nastupa na IT tržištu. Za sada ih je troje u timu, a s obzirom na dobar start očekuju rast te preporučuju drugima da ne dvoje. Mjesto na tržištu za dobre ideje uvijek postoji. U trećem kolu Premijer lige za prvaka rukometaši našičkog Nexa zabilježili su uvjerljivu domaću pobjedu nad Umagom rezultatom 40-21. U utakmici bez velike natjecateljske neizvjesnosti trener Nexa Zdenko Kordi pružio priliku za igru svim igračima, a svi su se upisali i u strijelce. Našičani su bili napadački izuzetno učinkoviti jer su čak 40 puta pogodili suparničku mrežu iz 43 pokušaja. Po 5 pogodaka postigli su Sakić, Zrnić i Crnić, dok su vratari Lelić i Vešligaj skupili po 9 uspješnih obrana. U nastavku doigravanja za prvaka našičani već u srijedu 27. travnja dočekuju momčad Varaždina, jednog od izravnih konkurenata za konačnu drugu poziciju odmah do favoriziranog PPD-a Zagreb. Sutra nas ponovno očekuje promjenjivo oblačno vrijeme s povremenom kišom, lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Uz pad temperatura zraka krajem dana i u noći na četvrtak u Ugorju može biti snijega i susnježice. Na kopnu će biti umjerenog povremeno na udare i jakog jugozapadnjaka, a prema kraju dana zapuhat će umjeren sjeverni i sjeverozapadni vjetar. Jutarnje temperature zraka kretaće se od 4 do 8 stupnjeva. U najtoplijem dijelu dana očekuje se većinom između 14 i 19 Celzijevih.